Bebo aplikacija sadrže sve informacije koje su potrebne roditeljima djece do 6 godina. Njom su obuhvaćene mnoge oblasti, poput zdravlja, imunizacije, ishrane, dojenja i učenja, kaže koordinatorka programa za rani razvoj djeteta Ida Ferdinandi i dodaje da se aplikacija, koja je lansirana prije godinu, konstantno unapređuje. Istakla bih da ima i roditeljski kutak koji služi roditelju zato što ima neke savjete koje su vezane za roditeljski stres ili mentalno zdravlje. Također, osim ove bogate biblioteke članaka i savjeta, aplikacija ima i neke alatke, interaktivne alatke, koje prosto olakšavaju roditelju da prati razvoj djeteta. Naprimjer, ima alatka gdje roditelj može da prati kao pomoć jedne čekliste da li je dijete na uzrastu usvojilo sve vještine, miljokaze koje treba da ima dijete tipičnog razvoja na tom uzrastu. I ako nije, može da vidi kako možda stimuliše razvoj ili da se obrati, na primjer, pedijatru ako je primjećeno neko značajno odstupanje. Također, imaju i podsjetnici za preventivne preglede kod pedijatra, za kalendar imunizacije, pošto su ti kalendari unešeni već u aplikaciju, prateći naš zdravstveni sistem. Također ima i alatka gdje mogu roditelji da unesu težinu i visinu djeteta i da vide da li dijete prati neki tipičan rast djeteta po standardima Svjetske zdravstvene organizacije. Ferdinandi kaže da su zadovoljni obuhvatom aplikacije koja do sada broji više od 10.000 korisnika. Među registrovanim roditeljima 83% su majke, tako da ohrabrujemo očeve da u većem broju preuzmu Bebo aplikaciju. I dodala bih još samo da su roditelji veoma zadovoljni Bebo aplikacijom i da su na skali od 1 do 5 aplikaciju ocijenili prosječnom ocjenom od 4,5. Naša sagovornica navodi da je prednost aplikacije i to što ne sadrži reklame, a kada je riječ o njenom preuzimanju, to nije teško obaviti. Trenutno je moguće preuzeti aplikaciju za korisnike iOS i Android telefona. Aplikacija je besplatna, to je važno naglasiti. Ne sadrži reklame, već sam rekla da ne uzima lične podatke. I eto, tako zaista bih ohrabila sve staratelje i roditelje, pošto imamo i bake i tetke, da preuzmu aplikaciju, posebno očeve, kako bismo povećali taj procenat očeva koje koristi aplikaciju. Sve u cilju da se očevi više uključe u rast i razvoj svog djeteta. Objavili smo skoro i korisničko uputstvo koje se nalazi i u samoj aplikaciji i na web sajtu UNICEF-a Crna Gora. Zbog toga što smo vidjeli da roditelji koji popunjavaju anketu koja je također dio aplikacije su imali neke dileme kako se koriste neki dijelovi aplikacije. Tako da, na primjer, tu je objašnjeno kako mogu da dodaju profil drugog djeteta. Ukoliko nakon što su instalirali aplikaciju i registrovali svoje dijete, mogu da dodaju, na primjer, drugo dijete, da prate drugo dijete u smislu rasta, razvoja i da čitaju članke koji su relevantni za taj uzrast. Ferdinandi kaže da su željeli ovom aplikacijom da olakšaju roditeljima i starateljima da na jednom mjestu pročitaju sve što je potrebno za razvoj djece do 6 godina. Dodaje da aplikacija ne prikuplja lične podatke, već da se oni čuvaju isključivo u telefonu roditelja, a aplikacija funkcioniše na osnovu parametara kako bi filtrirala podatke.